Tu sam sa mojom divnom Danijelom i malim dvogodišnjim Vukom. Hvala vam svima što ste došli. Prijedorska djeca, njih 102 ovdje služe kao lakmus papir koji bez greške detektuju ljudskost u nama. Djeca nisu nacionalisti, nisu ideolozi, nisu ideološki konstrukti i zato ne smiju biti alatke u rukama nacionalista. Budimo ljudi i poziv na ljudskost, ne na negiranje ili zanemarivanje činjenica. Ovdje inicijativa Jer me se tiče ukazuje da ne postoji memorijal ubijenoj djeci, kao ni ostalim civilnim žrtvama u Prijedoru, gdje položene ruže poprimaju ulogu memorijala u odsutnosti. I još jedan podsjetnik su na tu sramnu činjenicu. Ovim se pomaže roditeljima ubijene djece da se konačno napravi spomenik dostojan nedužnih dječaka i djevojčica ubijenih u Prijedoru. Niko ne traži da se zaboravi ko je Bošnjak, Hrvat ili Srbin, ili kako su tretirani i progonjeni nesrbi u Prijedoru. Samo molim da se razumije, i ovdje citiram jednog sjajnog čovjeka, Prijedorčanina, da na dan bijelih traka, da dan bijelih traka nikada nije bio u službi etnonacionalnih politika i razdvajanja naroda, nego uvijek u službi borbe za ravnopravnost, priznavanje prava porodica, žrtava, na dostojanstveno obilježavanje stradanja njihovih najmilijih i vladavine zakona. Nema mržnje, nema kuknjave, nema apatije, samo pravda i samo borba. Kao što borba protiv fašizma nikada ne smije zanemariti nacionalno pitanje, nego ga nadrasta, tako ni mi ovdje ne smijemo da zanemarimo identitarnu politiku i postojeće sentimente koje mi, kao ja, pripadnici određenih nacija, osjećamo. Tu smo da prepoznamo zajedničke ciljeve. Nositi bijelu traku oko ruke 31.5. nije samo simbol sjećanja na progon, nego i znak trajne borbe protiv fašizma, diskriminacije na osnovu drugačijeg identiteta i poricanja zločina. Ponovit ću, ne budimo taoci mehanizama koji iznova proizvodi mržnju. Ne dozvolimo da se novi klinci postaju potlačeni i marginalizovani našim odlukama. Ovom prilikom, u svoje ime i u ime inicijative Jer me se tiče, pozivam vlasti i odgovorne osobe Prijedora da bez daljnjeg odlaganja da izgrade spomenik ubijenoj prijedorskoj djeci. Hvala vam svima što ste došli još jednom.